po pitanju prava na slobodno vrijeme i po pitanju demokratske kulture mladih. Pa počnemo sa zdravstvom. Dakle, kao što smo čuli, uvjeti života u kojima mladi žive su dosta loši i doveli smo se do toga da u Hrvatskoj imamo 50.000 mladih sa problemima mentalnog zdravlja na samo 55 psihijatara koji se profesionalno bave tim pitanjem. Znači, neophodno je da učinimo usluge mentalnog zdravlja dostupnijima svima. Ono što ćemo mi napraviti po pitanju problema nedostatka liječnika je da ćemo prvo povećati kvotu za specijalizaciju za dječju i adolescentsku psihijatriju. Nakon toga adekvatno ćemo stimulirati liječnike i liječnice koji se tim područjem odluče baviti. Nakon toga imamo problem centralizacije usluga i manjka ustanova. Ono što ćemo napraviti je prvo zapošljavanje psihologa u školama, a zatim tamo gdje to nije moguće osnovat ćemo mobilne timove koji će se baviti mentalnim zdravljem djece i mladih na područjima gdje ustanove nisu dostupne. I nakon toga bavit ćemo se neznanjem po pitanju mentalnog zdravlja, tako što ćemo kontinuirano raditi na destigmatizaciji pitanja mentalnog zdravlja, a posebno ćemo se posvetiti obrazovanjem djelatnika u obrazovnom sektoru koji djeci i mladima moraju biti sigurno mjesto i oslonac. Nakon toga, dakle, pitanje prava na slobodno vrijeme. Ponovo, kažem, čuli smo kakvi su uvjeti života. To je, osim što je dovelo do ugrožene egzistencije, dovelo je do toga da je kvalitetno provođenje slobodnog vremena postalo luksuz. Znači, mladi si više ne mogu priuštiti stan i normalnu hranu, a kamoli odlazak u kazalište, odlazak na koncerte i bavljenje sportom. To ne smije biti tako. Znači, mladost je vrijeme u kojem moramo dobiti priliku istraživati svoje afinitete i brusiti svoje talente. Osim što ćemo napraviti konkretne mjere za poboljšanje stanja na tržištu rada i nekretnina, uvest ćemo, dakle, i konkretnu mjeru koja će omogućiti mladima da imaju kvalitetno slobodno vrijeme, a to je, dakle, poklon za 18. rođendan u obliku vouchera za kulturu, sport i ostale aktivnosti kojima se mladi žele i biraju baviti u slobodno vrijeme i time ćemo proširiti izbor i poboljšati kvalitetu tog vremena. Mi imamo situaciju da u Hrvatskoj samo 13% lokalnih i regionalnih samouprava ima aktivan savjet mladih. Kako je HDZ to odlučio riješiti? Uopće ne baveći se tim pitanjem, nego potpuno protupravno i mimo svih demokratskih procedura je osnovao Nacionalni savjet mladih, u kojem je sada 15 od 19 članova iz redova HDZ-a. Dakle, umjesto da su riješili gorući problem da mladi u većini Hrvatske i dalje nemaju svoje predstavnike, oni su, kažem, mimo procedura ponovo poklonili utjecaj svojoj mladeži. Mi to ne želimo tako raditi. Mi želimo omogućiti demokratsku participaciju svim mladima i to smatramo najbitnijim i osnovnim temeljem poboljšanja života svih mladih. Dakle, osim što ćemo uvesti građanski odgoj, koji je nešto za što se zalažemo već godinama, mi ćemo proširiti biračko pravo, i aktivno i pasivno biračko pravo, spuštanjem dobne granice za ostvarenje istog na 16 godina. Ovime želimo pružiti mladima povjerenje, želimo im pokazati da ih slušamo i da vjerujemo da mogu donositi odluke za sebe i da smo spremni pružiti im taj prostor.